san. A hoću li to uspjeti? Vidjet ćemo na kraju videa. Ja sam negdje siguran da nećete uspjeti da odgledate ovaj video do kraja, jer ćete već duboko biti u snu. Znate da ukoliko vi ne želite da budete hipnotisani, sav moj trud je bespotreban. Znate da samo vašom željom možete biti hipnotisani. Moje je samo da vam dajem instrukcije, da vas opustim, a sve ostalo dolazi samo po sebi. Počet ćemo najjednostavnijom, naravno, metodom, a to je da pronađete mirno i tiho mjesto gdje se možete opustiti bez ometanja. Naravno, u ležećem položaju. Lezite u udoban položaj i pokušajte opustiti sve mišiće. Duboko udahnite. Zadržite par sekundi. I izdahnite. Zatvorite oči i usredsredite se na svoje disanje. Udahnite polako kroz nos. Zadržite, a zatim izdahnite kroz usta. Ponovite ovaj proces dok se ne osjetite koliko toliko za sad opuštenije. Sada želim da zamislite jednu plažu. Zamislite sebe na mirnoj plaži.
Zamislite sebe na mirnoj plaži s blagim talasima koji nježno zapljuskuju obalu. Počnete polako koračati po mekom toplom pijesku, osjećajući kako se napetost opušta sa svakim korakom. Sada ćemo i preći na brojanje koraka. Tako hodajući toplim pijeskom pravimo prvi korak. Jedan. Osjećam se sve opuštenije. 2. Moji mišići postaju teži i opušteni. 3. Zvuk talasa me umiruje i opušta. 4. Osjećam se sigurno i zaštićeno. 5. Svaki uzdah me ispunjava mirom i spokojem. 6. Moje tijelo postaje sve teže i opuštenije. 7. Moje misli se smiruju i postaju tihe. 8. Osjećam se kao da polako tonem u san. 9. Moje tijelo je potpuno opušteno i spremno za san. 10. Tonem sve dublje i dublje u miran, opuštajući san. 到
Počnite od stopala. Usredsredite se na svoje nožne prste i polako ih opustite. Krećite se prema gore. Nastavite opuštati svaki dio tijela. Od stopala, glave, osjećajući kako se svaki mišić opušta i postaje sve teži. Nastavite prema gore. Krećite se polako, opuštajući svaki dio tijela. Od stopala idemo gore ka listovima, butinama, kukovima, stomaku, grudima, ramenima, rukama, vratu, licu, glavi. Opusti se. Opusti se. Opusti se. Lagano, prelazeći na pozitivne afirmacije. Ponovite sebi pozitivne afirmacije kao što su: osjećam se potpuno opušteno i mirno. Svaki dio mog tijela je opušten i sve je u redu. Sve je u redu. Ja sam siguran. Ja sam sigurna. Ja sam zaštićen. Ja sam zaštićena. Sve je u redu. Ovaj osjećaj lakoće, da li osjećate? Da. Zamislite da se svaki mišić opušta i postaje sve teži i opušteni, kao da tonete u mekan, udobni krevet. Osjetite, osjetite kako tonete u vaš udoban krevet, jer zaista sve je u redu. Sve je sasvim u redu. Polako tonete u duboki, miran san. Polako tonete u
san. Svaki uzdah vas vodi sve dublje u san. Svaki uzdah vas vodi sve dublje u miran san. Sve je u redu. Sve je sasvim u redu. Osjećam se potpuno sigurno, mirno i opušteno. Spavam mirnim snom. Spavam mirnim snom. Spavam mirnim snom. Sve je sasvim u redu. Osjećam se sigurno. Tonem dubok san. Sve je u redu. Tonem u dubok san. Sve je u
vi ste